Ja nisam prije mogao suze pustiti, a sada ako šta ja znam neko nešto priča, odmah bi mogao zaplakati. Bogan, ili ako je u nekoga kahar, ili ako je u nekoga nešto se desilo. Džabaj. 100 momaka u Starini ima. Eto vidiš. Od 70. godište pa tamo ima i koliko hoćeš. Ima i po 55, po 60 godina. Nisu se poženili. 123 momka u Starini ima. Da nisu. Da, ima i toliko. Ima. Hvala ti puno, evo što si nas ugostio i kako si nam, mladiću. Dobro je, hvala Bogu, ali moglo bi još i bolje. Jel de? Pa bi. Makar ono sjetica jedna. Jest. Evo ja rekao, došli su malo da porazgovaramo, da vidimo šta ima novo, kako se živi, kakva je situacija. To se tiče, hvala Bogu, situacije. Dobro je, živi se dobro, ne more bolje. U ovom je vremenu nikad nije bilo bolje, ne radi se, a dobro se živi. Živi se dobro. A i opet narod nije zadovoljan. E, to je to. Ja. To je to što smo pričali prije emisije, nije to samo tako ovdje, tako ti je svugdje. Svugdje. Bio sam pohvalio, u stvari još uvijek to stoji, ima djece, hvala Bogu u ovom selu. Pa ima, čuješ li što se tiče djece, opalo je taj... što se kaže natalitet, ali i opet koliko toliko ima naroda, dragi Adnane momaka, nisu se poženili, 100 momaka u Starini ima. Eto vidiš. Od 70. godište pa tamo ima i koliko hoćeš. Ima i po 55, po 60 godina. Nisu se poženili. 123 momka u Starini ima. Da nisu. Ima i toliko. Ima. Boga mi imao. Možda razmišljaju, dobro, nije sad, ne mogu reći ni da je posao više u pitanju. Ma nije, šta ja znam. Sad je drugačije malo. Ma drugačije, ja. Onda nebere, znaš šta ima još? Ima, Adnan, evo šta kvari. Mobiteli. Šta ja znam, ti dođeš, na primjer, ili nekome dođeš, ili tebi neko, ti sa njim pričaš, u njega je već mobitel, tamo nešto lista gleda, pa gdje malo da popričamo, da ono kažu... Da su malo ljudne koje... Jo, ali džaba je, to je neka zaraza, evo moj majs, vidio si, Bože, sačuvaj, dragi. Otac mu je 2100 maraka, 1100, ne znam koliko eura, donio mu mobitel. Kupio, ali džaba je, sad je to... Dobro, zaslužio je mali. Mali je smaj. Jest. I tako, eto moje Adnane, tako ti ovo selo, čuješ, što se tiče života, svega toga, narod fino ovdje, čuješ li. Nije siromašan narod ovdje. Vidio sam, kuće su stvarno lijepe. Ovdje mi za vrijeme rata, Adnane, ovdje mi je bilo izbjeglica, u mene je bilo ovdje. Bile su 2 porodice, evo, u ovom je Dolnjem spratu. Čuješ li, nisam non stop mogu Adnane, razumije, rat je. A ja sam im pomagao koliko sam bio u mogućnosti, Boga mi dragog. Koliko sam bio u mogućnosti, pomagao sam, ali Starina je kao Starina fino selo. Sad, kako se zove, što se zove Starina, kako je? Pitao sam tvoje komšija i oni nemaju podataka. Pa ima podatak, ima nešto to tudem, ali... Izvini, moram te prekinuti sekund. Kad sam rekao Starina, vidio sam ovdje ljudi 80 i nešto godina, ali izgledaju jako mlado. Znači, ne mogu reći da je dobilo selo naziv Starina po... Jel? starostnom. To. Nego je vjerovatno tu nešto ima. Ima nešto to drugo, po čemu se zove, kako je, šta je, ali eto čuješ li, mi nismo, sad ja kažem, mi nismo toliko da smo tili razupitivati, da kažemo da nas je interesovalo, možda bi dobili odgovor. Odovi stari. Koji su, ja... Pa ja, koji su već bili, možda, koji su već 30-40 godina pisali, ali ima nešto tudem što se zove starina. Nije nastalo onako da kažeš... Da ima neki razlog. Pa ja, ima razlog. Da li je to sad nešto po hijerarhiji? Pa jes vjerovatno to. Pretpostavljam da je to u pitanju. Onda i zato ti kažem, mi smo evo na selu, vidiš, hvala Bogu, ali ima, čuješ li, narod živi, nikad nije živio bolje do sada. Ja znam, evo u nas ovdje, ne bi ti mogao čuješ, gdje god odeš u kuću, sad nema kuće da kažeš, ko što je se prije znalo, u mene je otac ravnatelj bio bogataš. Imao priko 100 duluma zemlje, bio jedan oca, imao 5 sestara, sve to imanje njemu ostalo. Sve. Bio imućan čovjek, Pivić, mi se zovemo, sam reci Pivić ovdje u Starini, ovi koji su znali, kod nas je mogao naći najmenika, kod nas je mogla dnevnica zaraditi, moglo sve živo, i di će, što nam kažu, zaraditi, sve to, ali danas, Allah salamet, nas je 7 oca bilo, Adnane, nas 5 braće i 2 sestre, otac je sam radio tu zemlju, imao 40, 50, 70 ovaca, po 5-6 krava uštali, i opet Adnan je tu, jedna je njiva posijana od 11 duluma, druga od 10, jedna zob, jedna šenica, drugo kukuruzi, četvrto pruha. Sve to otac i mati u mene sređavali. Istizalo se sve. Ja, i opet drugom na dnevnicu. Išao kosi drugom, na primjer, kad traži se kosac, hajde kosi mi, i opet otidi drugom. Ja ne marem, Adnan, danas je nas 7 setara na otočne zemlji, ne moramo stignuti. Ne moramo Boga. Zanimljivo. Pa zanimljivo, ja, to ti kažem. I eto, zato ti kažem, živio je narod dobro i živi danas, hvala Bogu, pa što li doklali? Mene samo zanima taj koliki elan kod ljudi prije što je. Što ti kažeš malo prije, kod sebe i onda ode i drugom. Oni mati sami, niko više. Ali sad, ja evo sad svojoj dici reknem, dragi Allah, ako je vrijeme kosit, pa hajde, pa ured, eto mi najzadnji. Ne moreš, šta ja znam, ili je to takav život, što nam kažu, nije ni onda bilo vrijeme drugčije, isto je vrijeme koji sad, ali ovo isto što nam kažu, danas da je dan kraći ili duži na odnosu ono prija, nije isto je. Ali ne more se stignuti, Adnane, džaba je, šta ja znam, ne znam šta bi ti rekao. Nemam, što nam kažu, odgovor ti kako je, šta je. Pa eto, uglavnom živi se, pa što li dok... Kako i svi drugi. Ma ja, čepa. Uglavnom ti, Hanuma, ste sami, jel' tako? Nisam, imaju dvojica, jebo. Mislim, danas? Ja, jesmo sami. Ja i ona jedino, ja malo vam tarasu, oko kuće, ona unutra, usisa, potare i tako ne se. A sve je rasuto. Pa da i da svi poželjeno, ma ja da i oženjeno, opet bi svak išao svojim putem. Da je to otav u Sloveniji što mi je smajao. Mislio je se ženiti, ali eto, ne bi na faki. Ovdje, nećemo... Da. Ma ja. Biće ako Bog, da kad Bog bude propisao. Pa biće kad Allah dadne na faku. Biće nešto. Prokomentarisao sam ti kad sam došao, lijepo džamija ti sam... Pa jes, mašala džamija, čuješ li, tako nas je Allah počastio ovdje ove kuće koje su u džamiju. Pa čuješ, nama to je Allahova blagodat tako da budemo tu. Ovo je vaša nova džamija, niže je dole ona stara. Pa nam iza nje je stara. Ona je zatvorena, niko ne ide u nju, ne klanja. Pa da je ovu napuniti, ova more preko 500 ljudi primiti. Mašala, vidi se da je golem objekat. Ima 10 redi, one aseđadi, unutra na prvom spratu To znači 250, 270 ljudi, 21 je ona seđada u jednom redu. To znači 10, to znači oko 270, a neke 250. Ja uzmem prosjek. Ja, ima Igor, pa ima dol, i dol se klanja, sve je šupljina. Ima, more 1000 ljudi primiti. 1000 ljudi more primiti za klanjanje. Eto, nisam ti slago sigurno. Lijep, veliko objekt, vidi se da je baš ono... Jedino ovako, kad već malo završimo, moraš se nakupati tog dana. Ja morat ću. Ovu džamiju da vidiš. Red je, da se snimi. Jeste. Koliko ovdje zemlje ima sad u tebe gdje je kuća ovo? Ima lijep komad zemlje, čini mi se. Pa ima, nema mnogo, ali ima, čuješ li? Ima sve popunjeno, eno, dol garaže, pošli smo, evo kuća, evo vamo, ima štala, evo imam dvorište, kućeš bolje, dvorište je samo tako. Prelijepo ti ovdje sve sjeti. Možda ima jedno, ja mislim, dulum i ne znam, 70 koliko, 80 kvadrata. Tako sam nekako i mislio. Ma ima, tu je to. Eto tako ima, evo burazer ovdje, ovo je bila ova parcela, pa popolovili. Dao sam ja burazeru ovdje više zato što je malo vam kao bolja zemlja bila. Rekao eto tako, ma nismo mirili. Ajde bratje. Da ono kaže, nema brata dok ne rodi mati. Rekao si mi, čini mi se još jednog brata imaš, ili tako? Ja imam još jedan živa, trojica su eto priseli. Da im Allah podari lipi i dženet. I tako je. Ne znam, nisam te pitao penziju, kad si otišao, kad jesi radio? Ja sam ti radio u hidromontaži, marborska firma, slovenačka. 11 godina. I šta ću tamo vam pridrat? Potiraj tam, potiraj vam, neću rekao više jeboti s terenom više. Odo kući se povuć vreme. Dotužilo znači. Dotužilo, jest. I eto, dođem i u Zentu se zaposlim na KSC, na sportske terene. Znaš di su u Zentu sport, ma ja, no odem i tu sam, otudan sam otišao, elhamdulillah, 2012. Otišao sam eto u penziju. Već 12 godina, 12. godina. Mašala, Bogan. Pa, dok Allah davne, sad smo govorili, kažemo kako zovu. Ja sam, majke mi, mislio da ste još u penziju skoro. Nisam. Što ja malo prije pomenu, vi ste ljudi baš ovdje u ovom selu, što kažu, iako se zove Starina. Pa eto, čuješ li, sve koje, ja eto, 51. sam godište. 72 godine su. Pune. Vreme selte. Ali pa džabo je, mi zaobilazili, ne zaobilazili takove. Ali čuješ, ne bi se i sad, hvala Bogu, mogu raditi, a nije mi potrebno. Imam, čuješ li, imam finu penziju. Eto i ono djete u Sloveniji, kad god dojde, baci i materi, baci i meni. Podupre malo što se... Podupre, ne treba nas podupirati. Pa dobro, hajde. Ne treba, imamo, hvala dragom Allahu, ej. To je neka njegova moralna obaveza prema roditeljima. Ja, to je to. A što se tiče, ne treba nas podupirati. Imamo oko 850 maraka primanja, elhamdulillah. A vi ste vas dvoje sami. Sami. Niko od nas ne traži ako nam neće... Evo i ovaj što... On je u Rudniku radio, pa eto, ne trebam ti govoriti, Rudnik je se rasformirao, šta ja znam. Nema, uvijek samo dodaju. Evo mama 100 eura, evo mama 50 eura, nije to samo, to je non stop. Pa mati Nineće biće, nemoj sine, ostavite sebe, nek ima i u nas. Hajde nek ima. Ali čuješ li Adnane, hvala dragom Allahu, Allah tako ti ona faka kad je dobra, Allah više se i troši. Ja Adnane potroši Allahom, ja kod god se maknem, slušaj. Sad kad bi, ne znam, kad bi rekao daj mi 500 maraka iz kuće, ne znam, možda bi dobio 200, 300. Ta će mi para, podaj ako čuješ li, podaj, udijeli nešto, podaj onome, a hvala Bogu čuješ li, imamo svega. Hvala Bogu, drago. Imamo takvu na faku, Adnane, da se ne moramo nazapaljivati. Boga. Specifični ste ljudi, primijetio sam, rekao sam ti da sam prvi put ovdje došao, vidim, uvijek se nešto radi. Pa vrti se. Vrti se, ja, pa to ti je to, zato ti kažem. Hajde ovi koji su malo, da kažem, u penziji, koji su se naradili, oni malo sada malo manje rade, ali opet nešto vidim ispred kuće ima. Pa ja, Adnane, ne trebam ti govoriti, evo vidiš sam kad dođeš, ja ne trebam nikome u kuću unići, ja kad dođem pred kuću vidim dan kako mu je u kući. Jeste. Neš u mene, Adnane, naći, odem u Avliku, god prođe, nek prođe, ne znam ti ko. Ja svaki dan obajdim čitav krug, sklonem, ako sam vidio neko prošao opušak, bacio, ja te uzmem u đubreluk. Gdje mu je mjesto? Gdje mu je mjesto. I tako to se tiče toga, a neću, kažem, hvala Bogu, eto Allah, tako tio i kažem ženi, dosta je bilo, nećemo više, zakućili smo, radili smo, napravili smo što im treba, pa eto sada, uglavnom, nek živi svoj život. Da se oni, Bog nam hoće poženiti, ne moraju, oni bi s nama. Hajte vi, sine, živite svoj život. Kućite se, i mi smo se kućili, ja sam od svog otišao. Pa ja. Jesi li ovdje rođen ti u Starinama? Jesam, pa ja, jesam ovdje. I zato kažem ti ali čuješ, Allah daje na paku, kome hoće, a i oduzima onome kome hoće. Pa ja, džaba je. Mi kad bi ne znam ti kako se trudili i skakali. Gdje vam je bila porodična kuća? To jest od tvojeg gore, kod Hazimovi. Gore znači. Gore je bila, pa smo odgovor sašli. Ovdje ja po terenu radio i sve moj Adnane na konju sašlo. Odgovor s puta. Nije bilo puta, nije bilo ništa. A sada čuješ li, jel da dobar nam je put? Jes, Boga mi ova zajednička opcija. Kad sam skrenuo prema vama, znači put je, moram da pohvalim, 10 plus. Jes, još je čuješ li, ovaj krug zajedničke opštine, Babino, ova sela, sve, u nas je magistrala na odnosu njihova. Orahovca, magistrala, Boga mi jest. I poširok. Prostran, moreš komotno, ideš. Mogu se dva auta. Ja, mogu se dva auta mojić, more. Baš sam to primetio. Onda i kroz selo. Ja sam po selima hodao, vidio si nema, što nam kažu, auta ako ide u susret tebi, moraš se skloniti, moraš proširenje tražiti. A u nas komotno, u nas autobus išao tamo kod doma, kod zadruge. I neko kaže isto ovako, nije isto što se tiče magistrale, u nas je magistrala, put. Jeste. I tvrd. Stvarno je lijepo. Tvrd. I tako. Nisi mi pomenuo da hač si obavio i ti i tva su... Ja, jesmo, eto, jesmo, išli smo. Išli smo 2017. ja i supruga. Obavili smo hađ, ako Allah nam ga u Kabuli. Eto, i o tu petu islamsku dužnost. Pa eto, tačeš, Bože moj, tako nam, počastilo nas. Moj sin. A? Pitaj se djecu po salami. Pa doćeš i ti po salami pri kraju. I ti ćeš doći po salami. A? Ona kaže da ti umjesto nje sve to radiš. Moj Adnane. Čuješ li što se tiče snima se, ovo ti nisi još vidio. Lake žene. Boga. Vidio sam da se baš... Baga, ona je šuci. Primitio sam i da se lijepo i slaže. Kako ti nju lijepo zovniš? U nje nema priče. U nje je samo sabor i šuti. Pa ja ovako nekad se malo ujnem, kaže, nemoj Bala Huseine, osabori, kaže. Tako je, a što se tiče nje, ja sam ljut. Ja sam Adnane ljut, pravo. Ne marem. Ono, da kažem, da planeš nam tako žaglanski večer. Pa to ti ne marem ako neko nešto priča i ako nešto ovako, neće ritno onako kako jest. Ljud sam na to. Na nepravdu. Ja, to je to. A ovo ostalo što se tiče, ne bi, čuješ li, hvala Bogu. Nemam šta da kažem, da bi se sada nešto ovamo izolovo, samo, čuješ li, volim pravo, pa neki udara i po meni, nek udara i ne znam ti po kome, volim da je pravo. Samo da je pravo? Ja, ali eto, šta ćeš ti, ne maraš ti, ko narod, ne maraš danas. Sjećaš se ti vremena kad si se rodio u ovom selu, kako je bilo prije? Joj, Adnane, sjećam se, Adnane isto. Eno, malo smo prije pričali, nešto tio sam ti da kažem, pa mi nije. Sjećam se isto sve kao da je jučer bilo. Isto kao jučer. Eto kako je bilo, Adnane, prija. Slušaj, još, to je bilo 55-56 godina dok me je moglo uputiti. Narastao sam, čuješ li, znaš kako sam. Ono 5-6 godina, ne znam da li sam imao 5-6 godina, odmah sam za hajvanom hodao. Krave, goni, škola. Moglo ići? Pa jo. Sve zajedno? Sve zajedno. I onda pa jedan, pa drugi, pa treći, pa četvrti razred. I onda pridem na ovce čoban. I tako ne se bio je život težak, Adnane. Ej. Mi, evo sad ti kažem, malo sam prije spomenuo, ovdje u nas u selu, pevići bili su jaki, imućni ljudi. Kod njega se moglo zaraditi dnevnica i bilo je najmenika ozdol doljnjeg kraja. Ali opet čuješ li, sad kažem kakav je život bio, bio je sve s konjem, sa sabrimenom, nosi sjeno, nosi sve na sebi, nije to ko sad. Vidi, dođeš kosina, parkiraj traktor na tari 4-5 metara, dovuči u štalu i opet. Tako ti je bilo non stop, pa u nas je planina gore daleko, Adnane, eno je se gor vidi priko one kose. Kad je košavina, Žepački vašir, kad bi bio, možda bi se pola gor planine sredilo, a sad se sredi već krajem odmah u redu. Alejkum salam. Tamo ja mislim do 26. se sad sredi to. Nije toliko prija bilo. Ostaviš planinu gor i ode u Žepčina vašir. Popeh sa vašira kad dojdeš i opet gor. Otire, na primjer, zamotati kokoruze, sve što je bilo imućno, metne ti sira ko hajvan se držao. Bilo ovaca, bilo krava, bilo sira. Jedino to ti je svaki dan. Da kažeš šta, da i lodu uze paštetu, i lodu uze salame, i lodu uze, šta ja znam, suđuke ili... Nije to bila moj, Adnane, prije. To je bilo sasvim drugačije. Moj, vidi mog Majda. Dojde ovdje, mrlja ovdje u frižider, ovo mi se sviđa, ne sviđa, ostavi ono, uzme drugo. Ali Bog me nije u mene bio. Sahone uprti i na unića, i ja i braća, ja sam četvrti. Ovaj mi je najmlađi, on je najprvi priselio od ove dvojice. Ali opet ja nisam koliko su oni. Nisam ja toliko, Adnane. Što kažu? Nisam, više su oni, ikamo se kud, više su oni tereta podnili. Taj ja znam, mene je otac Alara Metelje i volio. Eto, sa njim sam bio isto ko ja i ti sad kad pričamo, kad sidnemo ovdje. Eto, bili isto ko neke kolege, nije ko otac i sin. Jarani možda. Jarani, eto ja. A ovi su već bili malo drugačiji, znaš. Šta ja znam, nije nikad bilo spora, već i u Posavini, dole sam po Posavini išao s ovcama. Po Hrvatskoj, po Slavoniji i tamo. Čuvalo se, radilo se, pa eto, hvala Bogu i preživjelo se i... Evo, danas dani i tako. A što se tiče, nije onda bilo udobnosti ko sad. Vidim mog Majda, more šta hoće. To je unuk. Moj, brate, moj. Da bude gledalcima jasnije, ovaj koji nas je doveo, pokazano gdje je kuća. Ja, džaba je. Mali je pametan, stvarno, ja kažem, nisam onakvog djeteta vidio. Nigdje. Onakvog djeteta da... Bi rekao, čuješ li, kogod ga vidi, bi rekao da je 5., 6., 7. razred, ali djava je tako. Previše je razuman za svoje godine. Jest. Stvarno što jest. Moram da priznam. Jest razuman. I on hoće da zna, iako ja i ti sad nešto o nečemu pričamo, toliko on hoće uporan, hoće da zna o čemu si ti pričao. Ali eto, šta ćeš, Bože moj, taki ti je dunjaluk, život. Danas, danas se unuče voli, Adnane, nije se prije, ja dojdem sa terena, šta će, dica, ko dica. Nije se toliko, ali ovo danas, Allah salamet, ja njega dana koji jedan ne vidim, oma pitam di li je, šta li je, kako li je. A džaba je tako insan, hej, kako stari, tako srce mekša, boga mi. Ja nisam prije mogao suze pustiti, a sada ako šta ja znam, neko nešto priča, odmah bi mogao zaplakati, boga mi. Ili ako je u nekoga kahar, ili ako je u nekoga nešto se desilo. Džaba je. Tako ti je moja. Češ posalami djecu, što je Hanuma rekla? Hoću ja posalami svakoga što se tiče, imam, hvala Bogu i od te dice, imam jednu čerku gore u Estrecu. Salamim ja čuješ li, ja sam taki insan, ja svakoga volim. Što no kažu, čitav dunjaluk. Salamim i svoje komšije i dicu i čer i tako to, eto, hvala Bogu. Nek su živi i zdravi. Nek su živi i zdravi, ja. Ostalo kako bude. Ja. Meni je drago što sam došao prvi put ovdje u ovo mjesto. Evo da osim. Evo ti ovo. Aha, da zamijenimo. Ja. Evo, tamo ćemo odjaviti emisiju pa da se počastimo. Ja. Ako Bog da nas, sad ćemo se vidjeti opet. Ako Bog da budemo zdravi i živi. Ma ja. Ako budemo zdravi i živi. On je rekao sve. Ja sam sve rekao, ja nisam... Trebao ponoviti. Ne more ponoviti, gotovo je, mi smo to upisali. Dobro je. Svakoga, ako ćeš posalamiti, hajde dol. Ovo on tebi pravi zamku da ti dođeš, da ti poselamiš. Dobro, nema veze. Hvala ti puno da si mi živ zdrav sa svojom porodicom. I vi, meni Adnane, ako Bog da živjeli mi 100 godina i tvoja porodica i... Svijeto roditelji su ti priselili, rahmeti im lipoj duši, da i Allah nagradi sa svojim lijepim dženetom. I svakoga kogod je priselio sa dinom i imanom. I tako. Slow mo.